Devetu godinu u nizu Hrvatski poslovni savjet za održivi razvoj je organizirao konferenciju o društveno odgovornom poslovanju. Konferencija je okupila stručnjake i praktičare društveno odgovornog poslovanja i one koji u održivom razvoju vide mogućnosti napretka i razvoja. HRBSOR već 20 godina radi na održivom razvoju Hrvatske. U tih posljednjih 20 godina kao menadžer i gospodarstvenik mogu zaključiti, odnosno svi zajedno u HRBSOR-u, da se gospodarska klima razvijala pozitivno. Ne možemo možda biti zadovoljni brzinom i intenzitetom promjena, ali svakako je napravljen značajan napredak, od čega bi posebno istaknuo u tih posljednjih 20 godina uspješna borba protiv korupcije, borba protiv nelikvidnosti, povećala se efikasnost pravosudnog sustava. Svake godine na konferenciji se potiču predvodnici odgovornih društvenih praksi. Inicijative i politike održivosti globalno gledajući danas predstavljaju sve značajniji utjecaj na poslovanje poduzeća, čemu se ona svakako moraju prilagođavati kako bi uopće opstala, a kamoli prosperirala na sve zahtjevnijem globalnom tržištu. Na skupu su uručene nagrade Index Dopa, koje HRBSOR dodjeljuje u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom. Ocjenjuju se aktivnosti i usmjerenosti poduzeća na ekonomsku održivost, uključenost u društveno odgovorno poslovanje i održivi razvoj u poslovnoj strategiji, odgovorne politike i prakse u radnoj okolini, odgovorne politike i prakse upravljanja okolišem u tržišnim odnosima i društveno odgovorni odnosi sa zajednicom. Dobitnik indeksa DOPA za najveći napredak je tvrtka Aquafil Cro. Za društveno odgovorne politike, raznolikosti i zaštite ljudskih prava nagrađena je IKEA Hrvatska, dok je u kategoriji odgovorni odnosi sa zajednicom nagradu dobila tvrtka Inkasator. U kategoriji odgovorne politike i prakse u radnoj okolini nagrađen je Cemex Hrvatska, a u kategoriji odgovorne politike i prakse upravljanja okolišem kompanija Heineken Hrvatska. Najodgovornija mala tvrtka je Dvokut Ekro, koju je nagradu dobila po četvrti put. Prvu nagradu smo dobili još 2011. godine. Iako smo bili ponosni i uzbuđeni radi toga i biti nam ta nagrada i sve ove ostale nagrade u paketu zajednički stvarno puno znači, jer su dokaza su naše poslovne politike koje kontinuirano razvijamo uistinu ispravne i potiču nas da ih i dalje razvijamo u onoj mjeri koje to moguće u našoj maloj firmi, našem malom kolektivu. Najodgovornije javno poduzeće su Odašiljači i veze, srednja tvrtka Končar institut za elektrotehniku, a velika Petropak Straža. Sretan sam što smo u društvu, u firmi koje društveno odgovorno posluju i to žive svakodnevno, dakle ne samo na papiru, nego doista u stvarnosti. Sretan sam što uspijevamo biti odgovorni prema vlasniku i prema zaposlenicima i dobavljačima i zajednici i kupcima, dakle doista ispunjavati sva načela DOPA.